Ovaj predivan Koktel Master, novi show na platformi Vojo, kako biste ga vi opisali? Nešto što morate doživjeti. Vatra, led, show, jednom riječju. A u 3 riječi? A u 3 riječi nemamo toliko vremena. Dakle, dok ne doživite nemate pojma i isplati se u svakom slučaju gledati i živjeti s nama natjecateljima. Kakvo je vama to bilo iskustvo sudjelovati u takvom ogromnom regionalnom šovu gdje starta 100 kandidata? Pa prvo je bilo onako kao ok, idemo se igrati i svim te poslije toga ajme, ludnica, gle koliko tu mladih ljudi ima, šta radiš tu i takve varijante. Zapravo je let the games begin. Znači igra, idemo se igrati. Najveći izazov je što bio? Najveći izazov je bio srediti mozak, odnosno raditi ono što si zacrtao, slijediti ono kako ideš i biti koncentriran na to što radiš. A kamere, reflektori? Pa kamere, bar je naš pool, kamere su tu i ovako i onako, uvijek danas pogotovo, hoćete Instagram, hoćete sve ostale varijante. Znači, kamera je najmanji problem jer vi radite svoj posao. U igrom slučaju ovdje je natjecanje, još dodatno. Kada biste morali izdvojiti jednu situaciju po kojoj ćete zapamtiti ovo iskustvo, koja je to situacija? Jedna situacija, bilo je tih puno. Pa zapravo najbolja situacija kada gospodin Lipnik kaže ovo bi trebalo biti u svakom baru za moj koktel. Odlično. Tko je onda bio najstroži? Nama je Filip rekao da je on bio najstroži. Pa on da, definitivno ima gard i autoritet. Mislim, svi troje su vrlo respektabilni suci, zaista imaju karijeru i to, tako da zapravo je svaki od njihovih glasova bio meni jako bitan. Što reći gledateljima? Što da očekuju? Očekujte neočekivano.